Ja sam Miljenko Zeljko, rođen u Širokom Brijegu, preko 40 godina sam boravio u Saveznoj Republici Njemačkoj. Tamo sam živio i radio. Prije nekoliko godina sam se vratio napokon svoj kraj, svoj Široki Brijeg. I ovdje imam jednu prekrasnu unuku koja je rođena u Splitu prije vremena. Ja sam svaki dan sa njome, šetam i vidim katastrofu na ovome, kako se kaže na njemačkom, dječje igralište ili Kinderplatz. I vidim ovdje jednu ogromnu katastrofu, razbijene boce, vidim zaštitne kondome, vidim natpise, slike od spolnih organa, vidim čudesa natpise. A djeca, ova maloljetna, ona su radoznale, oni hvataju odmah za razbijeno staklo, ne daj Bože da se poreže ovako jedno maloljetno. Nema veze što je ona moja unuka, može biti to desi se i drugoj djeci. To je jedna obična katastrofa, tu se treba nešto učiniti da se poboljša sigurnost. Ja bi preporučio da se poslije 21 sat, u Njemačkoj do 20 sati, ne smije maloljetnik izići vani bez pratnje roditelja. Ovdje se pije alkohol, ovdje je samo viski, boce od Jägermeistera, boce pivske, vidi se ovdje razbacani ovi bešteki, vidi se ovdje da se grila, roštilja, čita u noć i poslije toga onda dođe do skandala. Ja sam ovdje najbliži prema ovome placu, moj prozor preko ljeta je stalno otvoren i poslije 2-3 sata ujutro ovdje galama, pjevanje,